Čista svijest izlazi iz pozadine postojanja. Ova kosmička svijest omogućava procesu stvaranja da izađe iz svoje suštine. Impuls manifestacije dijeli svijest na trojstvo kosmičke volje, kosmičke ljubavi i kosmičke inteligencije. Volja, ljubav i inteligentna aktivnost su prirodno urođene kvalitete univerzalne duše. Ova tri božanska svojstva i naša duša nosi u sebi. Trojstvo kosmičkih kvaliteta je ispred volje, ljubavi i svjetlosti koje poznajemo. Ljubav je ovdje drugo ime za čisto znanje koje se na sanskritu zove knana. Od riječi gnana potiče grčka riječ gnoza, a također i engleska riječ knowledge, znanje. Istočni spisi govore samo o znanju i razumiju ljubav kao inherentni dio znanja. Kada smo potpuno u znanju, mi smo u ljubavi, što nam omogućava da sve uključimo i ništa ne negiramo. Čista ljubav i čisto znanje su povezani. Sve dok ne živimo tu ljubav, odvajamo se, zatvaramo se i patimo od slabosti koja je nastala. Božanska volja, čisto znanje i inteligentna aktivnost, ove tri kvalitete prirodno izviru iz duše. Naša duša kao pojedinac, ja jesam, je lokalizirana svijest koja izražava univerzalnu dušu u nama. Njegove tri kvalitete su u suštini bezlični. Oni su događaj koji se manifestuju kroz nas, a ne naše djelovanje. Čista ljubav je stoga bezlična ljubav. Ona teče kroz nas kao izraz rijeke božanske ljubavi i mudrosti, a nije čin ljubavi. Ova ljubav ne bira da teče ovako ili onako, ona ne voli i nije voljena. U njoj ne živimo život u skladu sa svojim odlukama. Ljubav nema sklonosti, neutralna je i prožima nas iz srca. Ljubav majstora mudrosti je čista ljubav. Aktivira se volju i izražava se vještim, inteligentnim djelovanjem. Naša duša se naziva i anđeo sunca. U vrijeme kada su se ljudi individualizirali, solarni anđeli su sišli iz saosjećanja kako bi ugradili nešto od svoje suštine u mentalne slojeve čovjeka zvijeri. Posađivanjem ovog sjemena u ljudsku dušu bio je dio velikog plana da se čovjek učini samosvjesnim. Svijest ja jesam u nama je zasnovana na prisustvu solarnog anđela. Životinje i ostala kraljevstva ispod to nemaju. Tako je malo duhovne svjetlosti ušlo u ljudske moždane ćelije.
druga dva kvaliteta, duhovna ljubav i duhovni život, obuzdavali su solarni anđeli. Sada će se ove kvalitete pojaviti. Sa tačke gledišta hijerarhije, vrijeme je ključno. Stoga se hijerarhija manifestira na mnogo načina kako bi informirala i omogućila ljudima da se usklade sa svjetlošću, a time i ljubavlju i životom duhovne prirode. Isus Hrist je govorio o duhovnoj ljubavi. Učitelj CVV je govorio o duhovnom životu. Ova duhovna ljubav i duhovni život će se pojaviti. Doba vodolije donosi procvat uma i stvara krizu koja nam omogućava da pređemo sa svijesti ja jesam u svijest to jesam. Na nama je da li ćemo se ležerno baviti trivialnim stvarima ili ćemo se sve više fokusirati na dušu i pratiti njen ritam. Sve dok živimo u ličnosti, solarni anđel spava u nama. U svjetovnom čovjeku duša leži u dubokom snu i tri svojstva duše se samo iskrivljeno odražavaju u ličnosti. Distorzije se dešavaju na nivou misli, čula, jezika i akcije. Živimo u gusto materijalnom svijetu gdje je niže ja uglavnom fokusirano na potrebe tijela, a finija svijest ne prodire. Bezlična volja se tako pojavljuje kao želja. Bezlična ljubav se pojavljuje kao lična, emocionalna ljubav, a bezlična inteligentna aktivnost se pojavljuje kao egoistična aktivnost kojom upravlja um i koja je usmjerena ka ličnom interesu. Individualni intelekt ima lične motive i on zna kako da dobije nešto za sebe. Lična ljubav želi da se zadrži. Puna je očekivanja i zasnovana je na reciprocitetu. Volim te ako voliš mene. Ako ti mene ne voliš, ne volim ni ja tebe. Posesivnost je također iskrivljena ljubav. Emocionalna ljubav je često fokusirana na spoljašnju ljepotu, nije stabilna i naša naklonost se stalno mijenja. Zbog toga se mnogi ljudi vjenčaju nekoliko puta u životu. Zaljubljenost lako nestaje. A kada je ljubav neuzvraćena, ponos je povrijeđen i ljubav se pretvara u odbacivanje i mržnju. Na taj način božanske osobine duše gube svoj sjaj i sve više se smanjuju. Proces duhovne prakse je da se povrati prvobitno stanje volje, ljubavi i inteligentne aktivnosti. Dok radimo na usklađivanju sa dušom, naši životi će se uskladiti sa vibracijom duše. Duša prosvjetljuje, liječi i može i voditi.
Ljubav je sposobnost sagledavanja potreba drugih. Ona se prema njima ophodi s toplinom, a ostali su tako voljni da rade sa nama. Na taj način duša koja se ogleda u materiji vraća se u harmoniju sa prvobitnom dušom. Ključ je identificirati se sa nivom duše. Na taj način možemo prepoznati jedinu svijest koja je ujedinjujuća sila u kreaciji. To ne znači da više ne prepoznajemo razlike, ali prije svega vidimo šta je zajedničko ljudima sa različitim stanovištima. Na taj način možemo se spojiti kao grupa u jednu svijest. Hvala na pažnji i do idućeg videa. Veliki pozdrav!